Evo ovom prilikom čestitam ponovo gradu Omišu njihov dan i to mi je u ime sve djece i svih radnika vrtića. Samim dječjim nadmetanjem započinje proslava Dana grada Omiša, koji itekako vodi brigu o mladima, jer u današnje vrijeme kada djeca provode jako puno vremena pred televizijom i kompjuterom, sve je manje kretanja. Neupitna je važnost sadržaja tjelesnih aktivnosti. Tjelesne aktivnosti sa djecom sustavno provodi profesor kineziologije Jure Bilanović, tako na način da on dodatno još djecu motivira, tako da se djeca pripremaju za te različite discipline, štafeta, trčanje na 100 metara, nogomet i tako. Vidi se i njihovo uzbuđenje prije same olimpijade, a i nakon olimpijade. Po dječjim reakcijama vidljivo je koliko je važno sudjelovati, ali i biti najbolji na natjecanju. No prvenstveno ih trebamo naučiti prijateljstvu, razumijevanju različitosti, te natjecanju u fair play ozračju. Danas sam se natjecala u nogometu i žuti su zabili 2 gola. Tjelesni vrtić mi je jako drag, a olimpijada me raduje. Igrat ćemo još jednu utakmicu i možda mi zabojemo 1 gol. Jutros kad sam se probudila, jedva sam čekala da počne današnja olimpijada. Ja jako volim nogomet, natječem se u nogometu i u ovoj disciplini. Imam još jednu utakmicu, želim se natjecati i želim osvojiti broncu. Najvažnija poruka i svrha festivala je ta da se djeci u najranoj dobi na njima razumljiv i blizak način kroz igru približe sportske vrijednosti, uvažavanje protivnika, izvrsnost u sportskim disciplinama i naravno prijateljstvo.